Koliko je autentična izjava Stjepana Radića o srljanju u maglu te 1918. odnosno u državu Srba, Hrvata i Slovenaca? Slovenaca, Hrvata i Srba. Ne. Stjepan Radić je to prvo izgovorio, kako sam kaže, na početku onoga što je zapisano, jer ovdje nema pisara, ovdje nema publike. Mi izgovaramo to u jednom dramatičnom trenutku, a onda najedanput to imate zapisano. Tko piše? On dok govori ili netko drugi piše? Pa on piše, ali piše nekoliko mjeseci nakon svih tih događaja u zagrebačkom zatvoru. Dakle, Stjepan Radić govori što je par mjeseci ranije govorio, već je u zatvoru zbog političkih razloga. Dakle, ako je Stjepan Radić do kraja govorio istinu, o tom možemo raspravljati. Međutim, je li to netko pročitao od ovih kritičara i od onih koji su nosili gusku pod mišicom na samitu za Europsku uniju u Zagrebu? Da li ste pročitali što je Stjepan Radić u tome izgovorio? Pa nije on bio protiv nastanka Jugoslavije. Pa nije on bio protiv nastanka Jugoslavije. Pa nije on bio protiv nastanka Jugoslavije. I to su, vjerujte mi, mislim, toliko notorne stvari da je meni dosta smiješno govoriti. Svak povjesničar će misliti da govorimo o najbanalnijim stvarima. To jest problem sa našom znanošću i raspravama koje zapravo nisu rasprave. Mi raspravljamo kao da ništa nikada nismo saznali, kao da se svaki put se iznova otvaraju stvari, upravo zato što nema želje da se podvuče crta i da se pomaknemo dalje, jer nešto valjda smo već došli ovih 100 godina od tog trenutka.